ja ne slikam stalno grad. Je malo dosadno kad moraš, ako hoćeš nešto prodat za nekog turista koji dođe u grad. Maja Kovačević iz Dubrovnika i slikarica sam. Pa eto, žene ptice sam počela raditi. U stvari, prvo su nastale ti mali crteži, crno-bijeli crteži, skice koje smo sad izložili na zadnjoj našoj izložbi. I po tim skicama sam počela raditi i ustvariti velike slike, sve veće i veće, sve više i više boje. I tako su počele jednostavno te žene ptice nastajati. Nije nužno da grad bude uvijek na slici, pogotovo kad su moje žene ptice u pitanju. Ovo su samo dva akvarela tu na zidu iza mene. Čisto mi je tako došlo jedan dan. A inače ne radim, ne slikam tako grad kad su žene ptice u pitanju, da su samo žene i ptice. Izložbu smo otvorili nedavno ja i Ana Marija Bezek. Ona je keramičarka i u stvari akcent nije na ženama pticama, nego na tekstu koji smo pisali. Izložba je pod nazivom Nađeno nasljeđeno. Ona je radila ovaj dio koji je nađen, a ja koji je nasljeđen, a to je tekst, to jest stari dubrovački govor koji smo naslijedili, a već se polako gubi. Baš smo razgovarale o tome kako nam se gubi taj govor i ne samo to, nego te neke uzrečice koje su pronađene, to što je Ana Marija radila, sigurna sam da će ona više reći o tome, koje u stvari nisu ni izvorno dubrovačke, ali se govore u Dubrovniku, jer su u stvari pronađene negdje, zato je naslov Nađeno. Pa tako ih i mi još uvijek upotrebljavamo, pa na neki način, pa eto, tako smo u stvari, kako smo i same tako nešto govorili, onda smo rekli moramo to zapisati, pa smo odlučili, mogli bi to upotrijebiti na izložbi i tako to je to nastalo. Tako. Izrečite kao na primjer? Njezine uzrečice, pasao i ovaj kurvin pir, ne znam to smije reći uopće, i tako u tom stilu. Pa gubi se jezik, pogotovo taj dubrovački govor. I pritom isto i nastaje nešto novo, jer nema više samo pravih Dubrovčana u gradu, što je potpuno normalno. Dolaze ljudi sa svih strana i tako se pritom jezik u jezik miješa to. To se osjeti. A promjene... Da, puno se toga mijenja, nekad i ne nabolje, ali to je potpuno normalna stvar. Mora biti promjena jer svi idemo naprijed, tako živimo i za mene je to normalno. Ne slažemo se uvijek sa svime, ali tako mora biti nekad i tu smo da biramo što ćemo, kako ćemo. Thank you.
Pa mogu umjetnici živjeti od svoje umjetnosti, samo ako se dovoljno trude, moraš se jako gurati i stalno raditi nešto novo, ali može. Može se živjeti od svoje umjetnosti. Pa ja sam pravi primjer toga. Ja i Ana Marija. Naravno, fali nam jako puno mjesta za izložbu, iako imamo, ali nedovoljno. Toga uvijek fali. Mladi ljudi uopće, ne mladi, nego svi slikari, općenito umjetnici nemaju gdje izlagati. Da nam je neki dobar prostor, bilo bi super. Pa mislim, za jednu, imamo jako puno prostora koji nisu toliko za neku širu javnost ili nešto tako. Fali nam jedan dobar prostor, da je jedan, ali baš da se tu svi izlažu i tako. Nije lako ostati negdje vanka i snaći se. Lakše se snaći ovdje na svom području u gradu nego da sam ostala vanka. Ko zna kako bi se snašla. Možda i bi lakše, ali možda nisam imala petlju. Puno lakše u gradu gdje... Mislim, nije lakše što se tiče takvog snalaženja. U nas je sve teško, teško se, uopće teško i ko dobije posao, teško, pogotovo u slikarstvu tako, ali može se, evo ja sam nekako, imam taj mali atelje ovdje gdje se trudimo izlagati i mijenjati izložbe, pa eto, za sad to mi je dovoljno. Jesi uopće pokušavala tražiti posao? Ne. Ne, jer jako volim ovo. Jako volim slikarstvo i to je to. Mene. Pa svaka umjetnost, meni je suvremena umjetnost, pa jako volim pogledati sve što se događa sada. Mislim da je okej, mora postojati suvremena umjetnost. Događa li se u gradu uopće suvremena umjetnost? Pa događa, pogotovo među sad ovim mlađim generacijama, sve više i više. I lijepo je, dobro rade, ima jako talentiranih mladih umjetnika. Jako volim vidjeti sve što god netko radi. Ima li ovaj grad publiku za suvremenu umjetnost? To već malo manje, mali je grad, dosta konzervativan što se toga tiče. Ali ima određenu publiku koja prati suvremenu umjetnost. Kako vidiš ti desetljeća koja dolazi sebe u grad? Ne znam odgovor na to pitanje. Vidjet ćemo što bude. Ja se nadam da će biti ok, da će ići naprijed, može nešto novo napraviti, ko zna. Za kraj. Ne znam, budite slobodni kao moje ptice i uživajte u životu.